tijeku je nastavak obnove dijela pločnika i arheoloških istraživanja ispod Gundulićeve poljene. Radovi su podijeljeni u faze, a u ovoj je otvoreno oko 100 kvadratnih metara pločnika. Nakon provedenih istraživanja pločnik će se sanirati na način da se očuva što više starih ploča sukladno smjernicama konzervatorskog odjela u Dubrovniku. Radovi na ovom dijelu završit će 21. travnja i vrijedni su nešto više od 300.000 kuna, a grad Dubrovnik osigurao je za 2019. 800.000 kuna za sanaciju i obnovu pločnika u staroj gradskoj jezgri. U tijeku je sanacija Dalmatinske ulice u Lapadu, koja se proteže paralelno uz ulicu Kneza Domagoja do spoja s ulicom Miljenka Bratoša. Radovi su počeli krajem veljače i trebali bi trajati 40 dana. Ukupna površina iznosi oko 3300 metara kvadratnih, a vrijednost radova je 780.000 kuna. Policijska uprava Dubrovačko-neretvanske županije već desetak godina provodi programe prevencije nasilja među mladima. U osnovnoj školi Ivana Gundulića u Gružu učenicima sedmih razreda održano je predavanje Živim život bez nasilja, tijekom kojeg su upoznati s oblicima nasilja u školi i obitelji. Ovom prigodom istaknuto je kako škole imaju i provode dobre projekte i programe s ovom tematikom, te su djeca upoznata. Iako u posljednje vrijeme svjedočimo eskalaciji svih oblika nasilja, u našoj županiji te su brojke iznimno niske. U Kulinorinskoj za zlostavljanje maloljetnice osumnjičen je stariji muškarac. Naime, 78-godišnjaka se tereti za kazneno djelo spolnog odnošaja bez pristanka i bludne radnje nad djevojkom od njene 15. do 17. godine. Muškarcu je određen istražni zatvor. Sutra od 17.30 na programu Dubrovačke televizije pogledajte reportažu Džudo u gradu, a od 18 sati budite uz emisiju Kulturni razgovor u kojoj gostuje pročelnik Vijeća za kulturu i znanost Dubrovačke biskupije Josip Mikuš.